Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Iza zida. U današnjoj emisiji govorimo o udomiteljstvu. Razgovarali smo s odgajateljima i socijalnim radnicima koji se trude udomiteljstvo približiti što većem broju ljudi koji bi djeci osigurali adekvatnu skrb. Ostanite s nama. Edukacija o udomiteljstvu provedena je u svibnju ove godine u organizaciji Centra za socijalnu skrb Zaprešić. Stručni djelatnici centra dijelili su letke građanima, odgovarali na pitanja te predstavili značaj udomiteljstva. Centar se suočava s nedostatkom udomiteljskih obitelji, pa su tada pozvali obitelji da se s povjerenjem obrate centru. Sličnu aktivnost u sklopu građanskog utorka u Samoboru provela udruga Nova budućnost koja je predstavila projekt Niste sami. Udruga daje stručnu podršku udomiteljima. Mi smo udruga za zbrinjavanje djece bez odgovarajuće roditeljske skrbi izvan vlastite obitelji. Registrirani smo 2006. godine kada smo potpisali ugovor sa nadležnim ministarstvom demografije, obitelji, mladih i socijalne politike. I na taj način smo se obvezali da ćemo brinuti o djeci i mladima bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Radimo na 6 dislociranih lokacija, 3 su kuće u Samoboru, jedna kuća u Velikoj Gorici, jedna u Kaštelukšiću, jedna u Varaždinu. Skrbimo 60 djece, na prostoru Samobora trenutno 28 djece. Djeca nam dolaze na smještaj i rješenjem nadležnih centara za socijalnu skrb. Djeca i mladi su u središtu svih aktivnosti ove udruge. Naša je vizija pružiti djeci siguran dom, sretno djetinjstvo i obrazovanje. Misija je osigurati djeci najvažnije životne potrebe, osamostaliti ih za normalan život kada napune 18 godina i izađu iz skrbi. Udruzi djeluju odgajatelji, psiholozi, socijalni radnici koji daju sveobuhvatnu podršku djeci i mladima bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Iskustvo rada u udruzi nam je nekako pokazalo da velik broj djece koje dolaze na smještaj dolaze iz udomiteljske obitelji. Veoma često taj smještaj traje veoma kratko. Veoma kratko i ne bude jedini smještaj, znači dešava nam se da dolaze djeca koja su prije dolaska kod nas, da su boravili u vrlo kratkom periodu 2 udomiteljske obitelji. Ono što takve situacije proizvode kod djeteta, stalno evociranje tih njegovih trauma i iznova proživljavaju osjećaj odbačenosti. Udruga Nova budućnost surađuje s Centrom za socijalnu skrb Samobor, a udomiteljstvu se u ovom centru pridaje velika pozornost. Mi imamo izvesnu suradnju, znači od samog postojanja ustanove Nova budućnost, tako i od samog postojanja nadležnog Centra za socijalnu skrb Samobor. Sve potrebno što je potrebno njima, što je potrebno nama, a radi skrbi, promocije, skrbi o djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi, funkcionira. Nadamo se da će ta suradnja se još s vremenom poboljšati i da ćemo moći radi prevencije, radi promocije udomiteljstva, same skrbi o djeci i svim potrebitima bez obzira koje su skupina i kojoj skupini pripadaju, što im je potrebno. Nadamo se da će suradnja zaživiti i nakon ovog samog projekta vidjet ćemo što donosi budućnost. Za nas su djeca budućnost, je li tako? Udomitelj postaje osoba koja zadovolji sljedeće kriterije i proceduru nadležnog centra za socijalnu skrb. Samo udomljavanje djece bez odgovarajuće roditeljske skrbi, posebno u zadnjih par godina, je se diglo na jednu puno višu razinu. Kako od nas stručnih radnika koje radimo u centrima za socijalnu skrb gdje se izdaje dozvola za obavljanje udomiteljstva, gdje oni prolaze kroz nekakve zakonske regulative, obrade, edukacije, osposobljavanja i same time dobivaju podršku i priliku da budu stvarno udomitelji, ne samo nosioci jedne određene dozvole i licence. Uče kako pomagati drugima, kako djetetu pružiti obitelj, zamjensku obitelj, zamjenske roditelje, baku, braću, djecu, svo što god. Dijete stječe na taj način, doživljava, stječe nekakve nove vidike, dobiva toplinu, ono što nije dobilo u svom obiteljskom okruženju, svoje biološke obitelji,
udomiteljstvo se na taj način promovira, puno ljudi želi postati udomitelj, no međutim i nadalje je to nedovoljno obzirom da je današnja situacija pokazuje da je sve više potrebite djece koja zbog bilo kojeg nepovoljnog razloga imaju razlog za biti u nekoj drugoj obitelji osim u svojoj vlastitoj biološkoj obitelji. Eto, tako da se nadamo da će se javnost malo više upoznati sa ovim problemom. Obzirom da je to jedna altruistična i divna djelatnost, podcijenjena i potplaćena što se mene osobno tiče, u vidu je i što se tiče našeg ministarstva i drugih srodnih ministarstava i oni koji donose zakonsku regulativu, da se poboljšaju nekakvi uvjeti da bi se na taj način promoviralo, da bi se poboljšalo, to jest da bi porastao broj udomiteljskih obitelji, jer djeca su nam najvažnija i znači moramo poraditi u tome da zakrpamo te rane, da dijete ponovo stasa i da odraste u jednu zdravu osobu koja je pružena potpuno ljubav i sigurnost. Udomitelj se postaje na taj način što dođe u nadležan centar za socijalnu skrb, znači sukladno svojoj adresi prebivališta. U slučaju da dođe kod nas, prolazi jedan tim za udomiteljstvo, podnosi svoj zahtjev, znači ne možete postati udomitelj ako to stvarno ne želite, ne možete na nijedan drukčiji način. Morate proći obradu, odnosno zadovoljiti nekakve uvjete, a kad zadovoljite te uvjete morate proći edukaciju i osposobljavanje. Normalno da svaka osoba koja želi postati udomitelj, uključujući članove obitelji, udomiteljske obitelji, zato se zove udomiteljske obitelji, svaki član je ravnopravan i tako i osoba koja se smještava u ovom slučaju dijete, svi moraju biti sukladni, svi moraju biti spremni, svi moraju prihvaćati tu dijete kao svog člana obitelji i pružiti mu jednu sigurnost i ravnopravnost. Ako osoba stekne sve uvjete, donosi se ocjena, na kraju rješenje, odnosno licenca, upisuje se u registar, registar je javan u tom smislu da se može naći na našim stranicama, u našoj aplikaciji, u našoj zakonskoj regulativi. Mi u svom centru, tako i u drugim centrima za socijalnu skrb, imamo podatke gdje isto možemo davati suglasnost i smještavati svoju djecu u udomiteljsku obitelj s područja nadležnosti drugih centara za socijalnu skrb, a isto tako damo suglasnost i za smještaj djece sa našeg područja ili sa djece sa područja koje su smještene u ustanovama na našem području kao što je Nova budućnost. I svoje djeci koje se zateknu ovdje zbog bilo kojeg razloga, a nemaju određeno adekvatno boravište, prebivalište ili je to nekakva izvanredna prilika, znamo da to može postojati, je li, u nekom smislu intervencije, znači isto im možemo pružiti smještaj, mi to zovemo socijalna usluga, kao skrb izvan vlastite obitelji, udomiteljsko obitelji. U cijelom tom procesu je nadležan samo Centar za socijalnu skrb putem našeg ministarstva za demografiju, mlade i obitelji. Postoje određeni problemi i za udomitelje, ali i za nadležan centar za socijalnu skrb koji svakodnevno odgovara na brojne upite vezane uz udomiteljstvo. Uvjeti u stvari nisu tako rigorozni ako se to tako osjeti kada se dobije popis. Čujte, moramo biti psihički i fizički zdravi, moramo biti hrvatski državljani, moramo imati tu spremnost i kvalitete da želimo nekom pružiti pomoć, a ne, dakle motivi mora biti human i altruističan, obzirom da novčano nije sigurno postignut jer oskrbnine su dosta su niske i ne pokrivaju sve troškove. Može, ne mora biti osoba u braku, dakle ne mora postojati drugi partner, nije ovisno koliko ima članova, no međutim kada se radi o jednorodnoj obitelji ili kada se radi o jednom članu ili ne znam bilo kojem način da je to nije više od 3 ili 4 člana, tada se to odnosi na broj smještene djece u toj udomiteljskoj obitelji i da li ta djeca imaju dodatne poteškoće. Evo primjerice, ako je to jedna osoba, želi biti udomitelj, a ima još možda jednog člana o kojemu skrbi koje
koji je zbog nečega invalidan ili je to stvarno samo jedna osoba, tada definitivno ne može brinuti o maksimalno troje djece, posebno ako je to jedno troje djece, djece sa nekakvim hendikepom ili invaliditetom, tada može ipak za manje djece skrbiti, jednostavno zato što bi to toj osobi bilo preteško. Omjer je 1:200. Ja osobno kao stručni djelatnik dobivam masu upita za potrebe za hitnim, privremenim, stalnim smještajem, čisto neka naša terminologija, no međutim vrlo često odgovaram da nemamo mjesta. Isto takav je slučaj, znači dobivam upite iz cijele Hrvatske, upita je jako puno, ne radi se o jednom djetetu, ne ponekad su to i braća. Teško je smještavati djecu kojima treba obitelj, svoj to djeci ne treba obitelj na par dana, neko nekada ti to godinu, dve, a nekada to bude i do punoljetnosti. Potreban nam je suport od nadležnih škola, nadležne medicinske i zdravstvene ustanove, bilo koje suportne i senzibilizirane ustanove, no međutim potrebno je kako ovdje u Samoboru, obzirom da smo mi baratali brojkom srodničkih udomiteljskih obitelji, gdje su se više udomitelji postali baka, stric, djed, teta, čisto zato što je dijete ostalo bez odgovarajuće roditeljske skrbi, ostalo je bez roditelja u bilo kojem smislu, no međutim sve više ljudi žele se brinuti kao nesrodnici o nekom djetetu, jer javnosti, evo mediji su pokazali i hvala vam na tome, da postoji potreba pružiti ipak nekakvom djetetu obitelj da može dalje stasati kao odrasla osoba u pozitivnom smislu. Udruga Nova budućnost pokrenula je projekt Niste sami, kojim žele pružiti podršku djeci i mladima, udomiteljima i obiteljima u riziku. 2015. godine, prošle godine, ušli smo u uvođenje standarda kvalitete socijalne skrbi, pa smo tako, jedan od standarda koji uvodimo je pružanje usluga u zajednici. Na osnovu toga smo i formili tim koji je osmislio projekt Niste sami. Projekt je u samom početku, krenuli smo sa promidžbom projekta i to je projekt pružanja stalne psihosocijalne pomoći obiteljima u riziku, udomiteljima, djeci i mladima i djeci i mladima bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Naša udruga Nova budućnost pokreće projekt Niste sami s ciljem pružanja savjetodavne pomoći udomiteljskim obiteljima, obiteljima u riziku, a naročito djeci i mladima u lokalnoj zajednici. Program ćemo provoditi na području grada Samobora i okolice. Neke od temeljnih aktivnosti i onog što ćemo raditi je savjetovalište za mlade u kojeg se mogu obratiti otvoreno sva djeca i mladi s problemima u ponašanju, učenju, emocionalnim teškoćama, adolescenti u krizi. Mladi koji se po prvi puta suočavaju s problemima prilikom ulaska u svijet rada, koji imaju problema u intimnim odnosima i slično. Također provodit ćemo i cikluse radionica s ciljem pružanja grupne podrške mladima. Tako smo pripremili 3 ciklusa radionica, emocionalni fitness, nenasilje, ljubav nije slijepa, namijenjeni su učenicima nižih razreda, viših razreda i osnovne škole i srednjoškolcima, a o njima ćemo uglavnom obrađivati teme emocionalnog opismenjavanja, razvoja vještine nenasilne komunikacije te prevencije nasilja u vezama mladih. Ta prevencija, odnosno edukacija obitelji, djece i mladih, važna je kako bi se spriječilo izdvajanje djeteta iz obitelji. Ciljane aktivnosti su nam savjetovalište za roditelje, savjetovalište za obitelji koje su pogođene rizicima, tipa osobe, obitelji koje se nose sa teškom socioekonomskom situacijom, obitelji u kojima je prisutno nasilje u obitelji, gdje je prisutan problem ovisnosti, zanemarivanja, zlostavljanja djece i nekako bi bio cilj naših aktivnosti prevencija izdvajanja djeteta iz obitelji. To je u biti ono što se najteža posljedica svih tih nekakvih loših okolnosti obitelji koje proživljava samo dijete koje u biti za tako nešto što se dešava u obitelji nije krivo. Isto tako jedna od aktivnosti nam je podrška udomiteljima gdje negdje planiramo
u partnerstvu sa nadležnim centrom za socijalnu skrb koji radi trijažu udomitelja, koji je nadležan za udomitelje, koji prati njihov rad, pruža im podršku i pomoć, da bi mi još bili taj neki dodatni pomagač ljudima, jer nekako nam iskustvo govori da radimo isti posao s time da u biti se susrećemo sa istim teškoćama s kojima se sigurno sreću udomiteljske obitelji, tako da mislim da im ona dodatna pomoć ne bi bila loša stvar, zato što jednostavno treba pomoć ljudima da se što lakše nose sa teškoćama poziva koji rade, jer nije lako prihvatiti novo dijete u obitelj, potrebna je izuzetno dobra priprema udomiteljskog para, šire obitelji udomitelja, treba ih što bolje pripremiti na dolazak djeteta, potrebno je u biti koliko je to moguće imajući u vidu cjelokupne okolnosti pripremiti samo dijete na dolazak u domiteljsku obitelj, jer to sve neki puta dosta onako zvuči idilično, međutim kada krene realan život onda se stvarno ti ljudi suočavaju sa onako dosta zahtjevnim poslovima. Neki puta se čini da je situacija beznadna i da nema pomoći i tu negdje mi vidimo svoju ulogu, čisto da čuju od nekoga da je to sve neki normalan proces, da se teškoće javljaju svugdje, ali da jednostavno se treba suočavati s njima i nekako tražiti pomoć i krenuti dalje i ne odustati. Prevencija je nužna jer se dijete suočava sa strahovima i gubi pozitivnu sliku o sebi. Sam dolazak djeteta, dijete nije za ništa krivo. Ne pita ga, se dolazi u nepoznatu sredinu. To dijete puno strahova. Puno različitih proživljenih loših iskustava. I dijete u početku je nesigurno i manifestira neke teškoće ponašanja tipa otpora, prkosa, koje budu možda usmjerene na ljude koji su ga prihvatili, ali u biti to je jednostavno, ono, dijete ne zna šta ga je snašlo. Dijete ne zna šta ga je snašlo i potrebno je puno vremena da se dijete adaptira, da prihvati novo nastale okolnosti i da prihvati tu pomoć i pozitivno okruženje s kojim se susrelo. I ono što je problem, suradnja sa roditeljima. Neki puta potrebno je puno energije, puno dobre volje i snage za održati i ostvariti dobar kontakt sa roditeljima, jer onako u dosta slučajeva su to stranke koje nisu suradne. Međutim, zajednički interes je njima i nama da to dijete što bolje profunkcionira i na kraju krajeva da se realizira što skori povratak djeteta u obitelj. Udruga Nova budućnost pruža uslugu organiziranog stanovanja u stanovanje odgajatelja i sveobuhvatnu podršku djeci i mladima bez odgovarajuće roditeljske skrbi koju imaju djeca i mladi od 7 do 18 godina. Šta se događa djetetu kad ne uraši 18. godinu i kad napusti uzmu ovaj program? To je ono što je u biti problem, jer je dijete, znači, tijekom godina boravka u udruzi, raste u jednom sigurnom miljeu, kako se zove, gdje je zaštićeno, gdje mu je pružena sva moguća podrška, međutim, nakon 18. godine, ukoliko nema namjeru nastavka obrazovanja, dijete u biti se susreće sa stvarnim, realnim životnim teškoćama, problem nezaposlenosti, ukoliko se nisu ostvarile mogućnosti za povratak djeteta u obitelj, i u biti situacija dosta teška i to je negdje što je onako trebalo bi biti prepoznato u sustavu i raditi neku ciljanu nadogradnju. Usluga organiziranog stanovanja uključuje odgoj, psihosocijalni te socijalni rad. Prije imam iskustva u radu s mladima i nekako su uvijek dobro reagirali na takav vid rada, gdje se kroz igru, kroz zabavne aktivnosti zapravo uče se one važne životne vještine, emocionalno opismenjavanje djece, vještine nenasilne komunikacije, kako prepoznat nasilje, kako ga spriječiti, nasilje u vezama mladih, koje je posebno aktualno u pitanju adolescencije, kada mladi počinju ulaziti u te odnose. I moje osobno iskustvo mi je pokazalo da oni jako dobro na to reagiraju, jer kroz jedan zabavan način prorađuju sve te životne teme koje im je možda u svakodnevnici teško i pričati sa bliskim osobama, sa odraslima i tako. Mladi zapravo najčešće imaju teškoće u funkcioniranju unutar obitelji, u funkcioniranju sa vršnjacima, te i u odnosu sa samima sobom. I nekada je to mnogo teže prikazati nekom ko nam je blizak, nekada to osobe u okolini ne prepoznaju, dok kroz neki savjetodavni proces sa stručnom osobom, kroz stručni razgovor, ipak mogu uspostaviti odnos povjerenja, te pomoću pravih pitanja, usmjeravanja, nekako iznijeti te svoje probleme i prorađivati ih kako da ih riješe u svojoj svakodnevnici.
Emocionalna pismenost te nenasilna komunikacija važne su vještine koje mladi mogu steći u savjetodavnom radu s odgajateljima, a takav oblik rada važan je zbog sve veće prisutnosti djece i mladih na društvenim mrežama. Pogotovo u posljednje vrijeme raste i nasilje putem interneta preko društvenih mreža, znači to je postao jedna nova sfera u kojoj se sve ono što se recimo događalo do sad na školskim hodnicima, na ulici, postaje problem i na društvenim mrežama. Mladi još uvijek ne znaju kulturu komunikacije putem interneta, sama anonimnost dovodi do toga da često odbacuju, diskriminiraju svoje vršnjake, vrijeđaju ih, dolazi do povećanog nasilja putem interneta. I u tom smislu važno ih je educirati kako to spriječiti i naročito djeci koja postaju žrtve takvog nasilja, kako se mogu od toga obraniti. Na našoj web stranici udruganovabudućnost.hr i Facebook stranici udruge bit će pravovremeno objavljivane sve aktivnosti, svi događaji koje ćemo provoditi, te načina koji se mogu uključiti. Obično će to biti putem e-maila, prijava za grupe, za one koji žele u njima sudjelovati, također i za savjetovalište koje će biti omogućeno i putem interneta, ali ćemo naravno nastojati ipak doći u osobni kontakt sa djecom, sa mladima kako bismo im pomogli prilikom njihovog odrastanja. Trenutno ćemo sve naše aktivnosti organizirati u našem objektu Mirnovečka cesta 23 u Samoboru, no nadamo se i suradnji sa Centrom za mlade u Samoboru koji bi se trebao otvoriti u 3. mjesecu, te će se dio aktivnosti sigurno i tamo provoditi. Sve informacije o udruzi Nova budućnost, udruzi za zbrinjavanje djece bez roditeljske skrbi, možete potražiti na njihovoj službenoj stranici te Facebook profilu. Sudjelujemo svi zajedno u ostvarivanju prava djece na siguran dom, te sretno i mirno djetinjstvo i obrazovanje. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja emisije. Pišite nam na redakcija@zapad.tv, pratite program i Facebook televizije Zapad. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav!